Lijepom pozdrav na početku vijesti. 5,5 km duga prometnica preko Banovog brda koja spaja općine Kneževi, Vinogradi i Popovac u srpnju je dobila uporabnu dozvolu i puštena je u promet. Nakon dugih 12 godina koliko je prošlo od početka priprema za njezinu izgradnju, stanovnici Popovca i Kamenca sada su spojeni prometnicom. No ova cesta, iako ne pretjerano duga, donijet će brojne dobrobiti za obje ove općine, posebno kada je u pitanju dodatni razvoj turizma i po pitanju komunikacije, ali i dodatnih ulaganja uz njezinu rutu, jer zainteresiranih već ima. Cestu je u društvu načelnika ovih dviju baranjskih općina obišao i osječko-baranjski župan Ivan Anušić, najavivši stanovnicima Popovca kako će u proračunu ŽUC-a za iduću godinu osigurati sredstva za proširenje prometnice kroz ovo mjesto, koja ne samo da je usko grlo, već predstavlja i sigurnosni problem. Kroz trogodišnji projekt Senior 2030, tematska mreža za politiku aktivnog starenja u Hrvatskoj, čiji je nositelj Matica umirovljenika Hrvatske, dionici umirovljeničke mreže davali su sugestije za buduće politike aktivnog starenja. Očekivano, kao najveći problem istaknut je ekonomski status. Budući da 700 tisuća umirovljenika živi s primanjima ispod mjesečnih potreba. Kao drugi velik problem istaknuti su samoća, otuđenost i neuključenost starijih, a kao treći pitanje najboljeg oblika skrbi za starije, izvan institucionalni ili pak domski, koji se opet zagovara. Na svojoj vrsnoj strategiji nastoje se objediniti nova rješenja, a kao podloga odlukama i mjerama budućih vlada. Vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić potpisao je ugovor o sufinanciranju prijevoza vlakom redovnih studenata s prebivalištem u Vukovarsko-srijemskoj županiji, te će se od 15. listopada do 31. prosinca prijevoz vlakom sufinancirati u punom iznosu karte. Vlada Republike Hrvatske pokrenula je pilot projekt povoljnijeg željezničkog prijevoza redovnih studenata za akademsku godinu 2022/23, kojim se omogućava neograničeno korištenje željezničkog prijevoza 113 tisuća redovnih studenata na području Republike Hrvatske po jedinstvenoj cijeni mjesečne karte od 75 kuna. Redovni studenti pravo na sufinancirani prijevoz ostvaruju na temelju pametne kartice HŽ Putničkog prijevoza s profilom student Vukovarsko-srijemske županije. Članovi Hrvatskog pjevačkog društva Lipa iz Osijeka svako malo biografiju društva popunjavaju osvajanjem priznanja i nagrada. Novu nagradu donijeli su ovih dana u Osijeku, u kojeg su se vratili kao pobjednici 55. susreta pjevačkih zborova u Poreču. HPD Lipa postoji već 146 godina i najstarije je Hrvatsko pjevačko društvo. Prepoznati kao izvedbeno nepogriješivi, publiku osvajaju i repertoarom kojim se znaju prilagoditi trendovima, kojih i u zborskom pjevanju ima. U zadnjih 30 godina osvojili su tako 23 zlatna odličja, od toga samo na državnim natjecanjima 10 prvih mjesta. U ime Osječke gradske uprave danas je Lipašima u povodu pobjede na dar uručeno 10.000 kuna. Nogometašice Osijeka nastavile su svoj pobjednički pohod prvom Hrvatskom ligom za žene, jer u derbi susretu 5. kola pobjedile su na domaćem terenu vrlo neugodnu ekipu zagrebačkog Dinama rezultatom 3:1. Nakon što su u 4. kolu slavile u derbiju u Splitu kod istoimene ekipe, Osječanke su bile bolje od još jednog velikog konkurenta. Gošće su povele pogotkom jedva i već u 6. minuti, ali su domaće učenice trenera Gorana Ljubojevića u nastavku iskazale kvalitetu i preokrenule omjer na 3:1 pogocima Balić u 23. Živković u 64. te Andralić u 90. minuti. Nakon 5. kola ekipa Osijeka je usamljena na vrhu s maksimalnih 15 bodova, a slijede Split s 12. splitski Hajduk i zagrebački Dinamo sa po 9 osvojenih bodova. U 6. kolu osječke će nogometašice gostovati u Rijeci. I utorak se diljem Hrvatske očekuje pretežno sunčano, a u najtoplijem dijelu dana i ugodno toplo vrijeme. Početkom dana pak lokalno je moguća magla, ponajprije po kotlinama i uz rijeke kopnene Hrvatske, a ponegdje i niski oblaci. U unutrašnjosti zemlje bit će slabog istočnog i sjeveroistočnog vjetra. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj će se Hrvatskoj kretati od 5 do 10 Celzijevih, dok će najviše dnevne biti između 20 i 25 stupnjeva. Bilo bi to sve u vijestima. Vidimo se ponovno u Dnevniku u 18 sati. Dotad lijep pozdrav.